Početkom srpnja EFSA, Europska agencija za sigurnost hrane, objavila je izvješće o glifozatu savjetujući produljenje upotrebe ovog u Europskoj uniji najkorištenijeg herbicida unatoč nizu nedostatnih podataka i nerazriješenih pitanja. U svom priopćenju za javnost EFSA navodi kako nije identificirala kritična područja u svojoj stručnoj reviziji procjene rizika glifozata u odnosu na rizik koji predstavlja za ljude i životinje ili za okoliš. Naime, dozvola za korištenje glifozata istekla je u prosincu prošle godine, a EFSA je još u svibnju prošle godine najavila odgodu objave svog izvješća o glifozatu za srpanj 2023. umjesto da ga objave u srpnju 2022. EFSA je zbog velikog broja zaprimljenih studija te komentara putem javnih savjetovanja produljila taj rok za još 1 godinu kako bi dobili vrijeme za analizu tih studija i komentara, a komisija je tada u studenom produljila dozvolu za korištenje za još godinu dana. Organizacija Pan Europe je također dostavila EFSA velik broj studija koje ukazuju na utjecaj glifozata na mikrobiom probavnog sustava, na oksidativni stres, genotoksičnost te neurotoksični učinak. Ipak, EFSA ističe da nisu dovršena sva pitanja koja uključuju procjenu jedne od nečistoća u glifozatu, zatim procjenu rizika u prehrani potrošača i procjenu rizika za vodene biljke. To znači da još uvijek postoje otvorena područja i nerazjašnjena pitanja koja se tiču učinka i na zdravlje ljudi. Potencijal proizvoda na bazi glifozata za izazivanje razvojne neurotoksičnosti i štete za mikrobiom i za bioraznolikost u izvješću je jasno prepoznat. Znači, unatoč zaključku koji je EFSA plasirala, u izvješću se nalazi mnogo dokaza o učincima glifozata koji su dovoljni da Stalni odbor za biljke, životinje i hranu za životinje ne odobri davanje dozvole za korištenje glifozatu. Ipak, unatoč tome, EFSA predlaže da se nastavi s postupkom odobravanja, prebacujući u stvari odluku na države članice. Nevladine udruge često izražavaju zabrinutost u vezi s postupkom revizije na temelju procjene EFSA, upozoravajući da se EFSA previše fokusira na istraživanja koja su naručena od strane industrije, dok se studije i nalazi iz neovisne akademske literature zanemaruju. Da je EFSA doista uzela u obzir neovisne studije, uključujući i najopsežniju globalnu studiju o glifozatu talijanskog instituta Ramazzini, glifozat bi sigurno bio zabranjen. Ne smijemo zaboraviti ni činjenicu da je Monsanto još prije nego ga je kupio Bayer isplatio milijune dolara odštete zbog utjecaja na zdravlje. Također postoje javno dostupni podaci o namjernom sakrivanju podataka o štetnosti ove tvari, kao i blaćenja neovisnih znanstvenika koji su progovarali i upozoravali javnost i Monsanto o opasnostima upotrebe glifozata. Svi ovi podaci su i više nego dovoljni da se glifozat bez odgode zabrani. Nažalost, u mnogo slučajeva do zabrane dođe tek nakon sudskog postupka, kao što je bio slučaj s neonikotinoidnim pesticidima koji su bili upotrebljavani putem sustava odobrenja u hitnim situacijama, iako nemaju dozvolu za upotrebu, no nakon tužbe organizacije Pan Europe momentalno je zabranjeno daljnje odobravanje korištenja ovih aktivnih tvari. Pan Europe će stoga nastaviti s tužbama, a nastojat ćemo ovu praksu inicirati i u državama članicama. Udruga Zemljane staze provodi u Hrvatskoj kampanju za zabranu glifozata, te smo ostali zbunjeni reakcijama građana. Neki građani su bili uvjereni da je glifozat već zabranjen zbog brojnih dokaza o toksičnosti. To, kao i druge reakcije na kampanju, pokazuju da građani Republike Hrvatske u stvari vrlo malo znaju o učincima i upotrebi glifozata i ostalih pesticida. Peticijom za zabranu korištenja glifozata
Udruga Zemljane staze poziva ministricu Vučković, ministra Filipovića i ministra Beroša da podrže zabranu korištenja glifozata kako bi sačuvali zdravlje građana Republike Hrvatske i spriječili gubitak bioraznolikosti koja je osnova proizvodnje hrane.